području Zenice ponovo je odsječen Babinski sliv zbog velikog odrona u selu Milanić i intenzivno se radi na njegovom otklanjanju i uspostavljanju komunikacije. U općinu Maglaj voda se povukla u svoja korita, grad je u potpunom blatu i vrši se prioritetno munjim pumpama ispumpavanje iz objekata. U olovu su se sve rijeke vratile u svoja korita, a na klizištima naselje Ričica uništeno je 12 stambenih objekata. Regionalni put Zavidović i Han Pijesak je u prekidu, a također je u prekidu i 5 lokalnih puteva. Gradu je potrebna pomoć za saniranje terena, uklanjanje, pranje i dezinfekciju cijelog prostora. Stanje na području općine Vareš se normalizuje. Registrovano je oko 30 klizišta, od kojih 3 ugrožavaju stambene objekte. Dio stanovnika je evakuiran iz ulice Zukići, mjesne zajednice Dubošnice i Donje Borovnice. Stanje po pitanju električne energije se normalizuje, telefon rade, ali snabdevenost pitkom vodom je normalna. Na području Visokog stanje se normalizuje, ali su problem nova klizišta i pukotine na putnim pravcima. Na području općine Žrče otvorena je cestovna komunikacija prema M17 i Zavidovićima, a velika klizišta ugrožavaju daljnju evakuaciju stanovništva Željeznog polja. Broj evakuiranih se kreće oko 3000 osoba, što predstavlja 70% stanovništva ove mjesne zajednice. Oko 1500 osoba je smješteno u fiskulturnu dvoranu srednje mješovite škole i privatnim kućama, a preostalih 1500 je smješteno u Begovom Hanu i Ozimici. Sela prema Željeznom polju su blokirana i zatvorena je putna komunikacija. U selima u pravcu Maglaja, Fojnica, Bradići, Tomići i Globarica za sada nije potrebna evakuacija stanovništva, ali je potrebna hrana, ćebad, baterijske lampe, kanisteri, čizme, gorivo, sanitetska nosila i sredstva za dezinfekciju. U općini Tešanj u proteklih 48 sati zabilježena su 53 klizišta na kojima je evidentirana ugroženost stambenih objekata. Općinski štab civilne zaštite Tešanj sa građanima danas će uputiti pomoć općinama Doboj i Maglaj, a u Dobojsku bolnicu su već upućene cisterne sa vodom. Evo, još malo da se baziram i na informaciju koju do sada nismo htjeli posebno potencirati iz jednostavnog razloga da budemo što efikasniji. Radi se o radu i djelovanju mjesne zajednice Jela, dakle ljudi iz mjesne zajednice Jela. Ja sam u stalnom kontaktu sa sekretarom mjesne zajednice Emirom Kotorićem, dobijam iz sata u sat potrebne informacije gdje su usmjerene sve možda svi privredni potencijali koje oni mogu usmjeriti, sve mašine, sva mehanizacija, vatrogasci, građanska udruženja da djeluju i rade. Mnogi nam sa prostora mjesne zajednice Jela kao prigovaraju, a zašto se tu ne prikuplja pomoć? I ja tvrdim da nije stvar u tome da li ili ne, da to oni nemaju u vidu. Ne želim nikoga, dakle da perim da to su tačne 100% provjerene informacije. Mjesna zajednica Jela sve svoje potencijale je angažovala, dala na raspolaganje štabu civilne zaštite Tešnju, Doboju i Južku. U Doboju i na drugim prostorima koji su ugroženi. A obzirom da se otvorio punkt u Mračaju, u džematu Mračaj u džamiji, uz pomoć humanitarne organizacije Niskova Islam, dakle tu je svako ko je htio mogao donijeti pomoć i nije to uopće daleko. Potom otvorio se i punkt u Konđe, u Jela polju konđene radnje, svako je mogao donijeti. Zlatna kap.